16 avril 1993, Ahmići. 1993. godine, Ahmići. Riječ je o selu gdje golemu većinu stanovništva čine muslimani i koje je bilo na glasu kao mjesto gdje se muslimanska vjera intenzivno živi i podučava i gdje je upravo obnovljena najveća džamija. Selo se nalazilo u brdima iznad glavne ceste Busovača Vitez, ali na izvjesnoj udaljenosti od ceste i u njemu nije bilo muslimanske vojske. Pola šest ujutro, 16. travnja, na scenu stupa artiljerija. Stanovnici Hrvati otišli su prethodne večeri. Ostali su samo oni koji su naoružani i žele ubijati. Ubijati uspaničene muslimane koji su se trgnuli iz sna usred noći, izašli iz kuće i dali se u bijeg kad su ih pokosili meci vojnika koji su ih čekali. Muslimane među kojima su bile žene, djeca i starci koji su silom odvodili iz njihovih domova kako bi ih ubili. Muslimane koji su se sakrili pod krevet ili u podrum i koji su živi izgorjeli zajedno sa svojim kućama. Činjenice su poznate, obrana je na kraju priznala da se materijalne činjenice kao takve ne mogu pobijati. Obrana je nakon dugotrenog okolišanja ipak jasno okrivila snage koje su po njenom mišljenju počinile sve te zločine, vojnu policiju i to naročito jednu specijalnu jedinicu vojne policije, Džokeri, na čelu sa zapovjednikom Vladimirom Šantićem, kojem je pomagao Anto Furundžija, koji se uostalom krivično goni pred ovim sudom za djela vezana za taj napad. Jedan od najbitnijih zaključaka sudskog vijeća odnosi se na karakter sukoba u Srednjoj Bosni. Conflit international, c'est la caractéristique du conflit en cause. To je karakteristika ovog sukoba. Posrijed je međunarodni oružani sukob. Republika Hrvatska se nije zadovoljila samo s ulogom promatrača, niti da samo pokuša zaštititi svoje granice. Ona je intervenirala u sukobu između bosanskih muslimana i Hrvata. Podsjećam, Franjo Tuđman i Slobodan Milošević su se susreli u ožujku 1991. da bi raspravljali o podjeli Bosne i Hercegovine koja bi rezultirala njenim nestankom kao posebnog entiteta. Prema riječima jednog svjedoka obrane, Hrvatska je već 150 godina gajila aspiracije prema teritorijima koji su smatrani hrvatskim teritorijama u Bosni i Hercegovini. Nacionalizam predsjednika Tuđmana i njegove teritorijalne aspiracije su u svakom slučaju bili očiti mnogim njegovim sugovornicama, bilo da je riječ o Lord Owenu ili svjedocima Perry Ashtonu i EU ili X-u koje vijeće saslušalo.